Suoči se s činjenicom da je pomazanik raspet. Prihvati križ kao sliku otkupljenog i oslobođenog života. Križ jedini pokazuje da su mjerila svijeta dokinuta. On sada i za svu vječnost svjedoči jedan drugi svijet, svijet milosti. Križ naše raspete i uskrsle ljubavi prekrižio je svako naše nastojanje da sebe opravdavamo vlastitom snagom i vlastitim mjerilima. Od sada pa sve do sudnjega dana vrijedi jedino Božja bezuvjetna ljubav koja obuhvaća sve ponore i nepravde u nama i među nama.